Ajmo, 137. zadatak. Čim imamo, izračunamo ove limese. E sad ovdje imamo, znači ovo su kvadrati. Imamo 4, 9, tako dalje, znači do 1 kvadrat. E sad, kako ovo gledamo, znači možemo da razvijemo na razliku kvadrata. Znači, ovaj limes kad n teži beskonačno. 1 minus 1 polovina puta 1 plus 1 polovina. Onda ide 1 minus 1 trećina puta 1 plus 1 trećina. I ovdje ide 1 minus 1 kroz n, 1 plus 1 kroz n. E dobro, i sad vidite ovdje, znači možemo da iskombinujemo ove. Sad ne znam da li možda se i, ajde probamo zapravo sve, možemo da izračunamo pa da vidimo šta je zgodno da ukombinujemo. Znači ovo ovdje će biti 1 polovina, ovo ovdje će biti 3 polovine. Ovo ovdje će biti 2 trećine, ovo ovdje će biti 4 trećine. Tako dalje, znači ovo bude n minus 1 kroz n, ovo bude n plus 1 kroz n. E sad, znači, da, mislim da je zgodno da se ukombinuju, znači, ovi ovdje što sam htjela, znači, neparni i parni. I onda imamo ovdje, znači ovdje će biti 1 polovina, ovdje će biti 2 trećine, znači to je, ovo je neparni. I onda će tu biti, znači to će biti sa, posle sa 4, znači to je 3 četvrtine. I tako dalje. Znači, bit će ovdje za 1 manji nego ovdje. I ovdje će biti posljednji, 1 minus 1 kroz 1. A ovdje će da uzmemo za 1 veći, znači bit će 3 polovine, 4 trećine, 5 četvrtina i tako dalje, znači do n plus 1 kroz n. I sad, zašto smo ovo namještali? Znači da bismo ovdje da skratimo ovdje. Znači ovdje ovako. I ovdje ostaje 1 kroz n. E, a ovdje možemo skratimo na ovaj način. Znači, prosto morate pratiti šta će na kraju biti, znači, prosto zavisi, ovako ću da kratim, to znači što, ovdje ovaj posljednji što će biti, on će se skratiti s ovim, to je preposljednji od gozdu, i ovdje imam n plus 1 i dole imam kroz n. I onda taj limes, to je jedinica, ali tako. Znači, kada imam n plus 1 kroz n, to podelimo, tako, n plus 1 kroz n, podelimo s n i to bude 1 plus 1 kroz n kroz 1. I onda ovo gore, kada n teži beskonačno, ovo bude jedinica. Dobro, ajmo sad ovaj drugi. Imamo limes kad n teži beskonačno. Sad ovdje ima standardna ova fora, znači kad su ovdje uzastopni članovi aritmetičkog niza, znači onda ovo razdvajate gore na, znači pišete ovu, izvlačim jednu trećinu ispred i ovo mi je njihova razlika je 3 svuda. I sad ovo gore napišem kao 4 minus 1. 1 puta 4. Ovo sad je 7 minus 4. Znači jednu trećinu sam izvukao i onda ovo bude 3 pa jedna trećina se skrati. Znači ovdje imam 7 minus 4 kroz 4 puta 7. Tako dalje. I sad ovdje posljednje bude 3n plus 1 minus 3n minus 2 kroz 3n minus 2 puta 3n plus 1. Dobro, to je onda limes kada n teži beskonačno. 1 trećina. E sad ovdje imamo, znači ovo kad se skrati bude, znači 4 podijeljeno sa 1, 4 to bude 1 i ovdje imamo minus 1 četvrtina. Pa onda ovdje bude plus 1, znači ovdje kad se ovo skrati bude plus 1 četvrtina minus 1 sedmina, onda bude plus 1 sedmina minus 1 desetina i tako dalje. Znači, evo posljednje, znači kad se skrati to bude plus 3n minus 2 minus 1 kroz 3n plus 1. E sad, ova alternirajuća suma je lako za računanje, znači onda se ove svi uzastopni krate. Sad gledajte, znači ide minus plus, minus plus, minus plus i ovo će posljednje biti u minusu i neće imati s čim da se skrati, znači to se sparaju s ovim.
tako da ovaj bude limes jedna trećina. I ovdje imamo 1 minus ovo, znači to će biti, kad popnemo gore, to će biti 3n kroz 3n plus 1. Onda se ovo skrati. Kad n teži beskonačno, ovo sve bude 1 trećina. Tako, znači kad imamo polinom kroz polinom, onda gledamo najjače članove. Znači ovdje je n, ovdje je 3n, znači onda kad podelimo dobijemo 1 trećina.